Evo, ja sve srdačno pozdravljam i započet ću ovu tisku konferenciju na jedan naoko uobičajen način. Danas smo okupljeni kako bismo razgovarali o jednoj od najvažnijih tema suvremenog društva, umjetnoj inteligenciji i njezinom sve većem utjecaju na naš život. Kao što svi znamo, umjetna inteligencija je već dugo prisutna u našem svakodnevnom životu, od pametnih telefona, računala do autonomnih vozila i robota. Međutim, kako bi se osigurao siguran i etičan razvoj ove tehnologije, Europska unija priprema novi zakon o umjetnoj inteligenciji, koji će uskoro biti predstavljen. Ovaj zakon ima za cilj zaštititi prava i slobode građana, osigurati transparentan i odgovoran razvoj umjetne inteligencije, te spriječiti njezinu zlouporabu. Ovaj zakon je važan ne samo za Hrvatsku, već za cijelu Europu, jer će osigurati jedinstveni okvir za razvoj i primjenu umjetne inteligencije u svim državama članicama Europske unije. Stoga je važno da se Hrvatska aktivno uključi u raspravu o ovom zakonu te sudjeluje u njegovom oblikovanju kako bi se osigurala zaštita naših građana i potaknuo razvoj ove tehnologije na etičan i odgovoran način. Dakle, ovo je naoko jedan uobičajen uvod, ali ovaj uvod nisam napisao ja, niti mi je netko pomogao od ljudi, nego ga je od riječi do riječi napisala umjetna inteligencija. Jutros prije dolaska u Hrvatski sabor na tisku konferenciju, zamolio sam, odnosno zatražio od ChatGPT-a, molim vas, odnosno molim te, napiši mi uvod za tiskovnu konferenciju u Hrvatskom saboru o kojem će se govoriti o zakonu, europskom zakonu umjetne inteligenciji. Primijetili ste, uvod je, ja ću reći, sjajan. Dakle, nema nekakvih pogrešaka, nema niti jedne stvari koje bi iti jedan moj kolega političar izostavio ili, znači, ili da bi nešto dodao. Ovo je jedan kratki uvod, naravno kasnije sam ja na raspolaganju, a povod ove tiskovne konferencije je, kao što sam i rekao, Europski zakon o umjetnoj inteligenciji, a zato je definitivno kompetentan kolega Tomislav Sokol, zastupnik u Europskom parlamentu, zastupnik Hrvatske demokratske zajednice, koji će, znači Europske pučke stranke, točnije u Europskom parlamentu, koji će vam reći o najnovije informacije vezano u zakonodavni okvir u Europskom parlamentu po ovom ključnom pitanju današnjice.